Dragi učenici, lijep pozdrav! Dobrodošli u video lekcije iz povijesti. Za rad će vam trebati bilježnica i vaš udžbenik. Video lekciju možete zaustaviti i u svakom trenutku ponovno pokrenuti. Ja sam Dijana Dijanić-Pleško. Danas ćemo govoriti o političkim idejama koje su oblikovale događaje tijekom i nakon Prvog svjetskog rata i o nosiocima tih ideja. Nakon ovog sata moći ćete objasniti političku situaciju u kojoj se Hrvatska našla tijekom rata, moći ćete objasniti onodobne diplomatske prilike te zahtjeve susjednih zemalja. Na jednom od prošlih sati govorili ste o Hrvatima u vojsci na bojištima tijekom Prvog svjetskog rata. O tome ponovite po točkama u tablici. Da bi stekli cjelokupnu sliku Hrvatske u vrijeme Prvog svjetskog rata, potrebno je upoznati se sa političkim prilikama u zemlji. Dio hrvatskih političara koji je ostao u zemlji, a nalazio se u ugarskom dijelu monarhije, djelovao je preko Hrvatskog sabora. Većinu u Hrvatskom saboru imala je Hrvatsko-srpska koalicija koja je nastojala izbjeći raspuštanje sabora i uvođenje vojne uprave, pa je zato iskazivala lojalnost dinastiji. Sabor je 1915. godine dao značajnu izjavu, naime, na temelju prava naroda na samoodređenje tražio je za južne Slavene u monarhiji preuređenje monarhije na načelu trijalizma, tako da uz austrijski i ugarski postoji i treći južnoslavenski dio. To je tada odgovaralo i Beču i Mađarima, zato što su sile Antante sa Italijom potpisale tajni sporazum u Londoru i obećali joj veći dio istočne obale Jadrana. Saboru je politika jedinstva Južnih Slavena ostala cilj tijekom cijelog rata. Dio političara koji se nalazio u austrijskom dijelu monarhije djelovao je preko zemaljskih sabora Istre, odnosno Dalmacije, ali za razliku od Hrvatskog sabora, oni se nisu sastajali sve do 1917. godine. Dio nezadovoljnih političara odlučio je otići u emigraciju. Već u ljeto 1914. godine hrvatskim političarima bile su jasne težnje Italije prema Hrvatskoj obali, zato na poziv kipara Ivana Meštrovića u Italiju dolaze politički emigranti iz Hrvatske, među njima Frano Supilo, koji je bio vodeća osoba Hrvatsko-srpske koalicije do istupanja iz koalicije, te političar iz Dalmacije Ante Trumbić. Oni smatraju da je bilo kakva mogućnost ostanka Hrvata u Austro-Ugarskoj monarhiji nemoguća i da zato trebaju pokušati sklopiti zajednicu sa Srbijom i sa Crnom Gorom. Na njihovu inicijativu u Rimu je tada 1914. godine osnovan Hrvatski odbor kojemu je cilj bio provesti akciju protiv talijanskih zahtjeva i zato oni nastoje uspostaviti kontakte sa silama Antante. Sljedeće godine 1915. njima se pridružuju predstavnici i ostalih južnoslavenskih naroda iz monarhije, te zato u Parizu je osnovan Jugoslavenski odbor koji je zastupao interese zapadnog dijela buduće zajedničke južnoslavenske države Slovenije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Vojvodine, a predsjednik Jugoslavenskog odbora bio je Ante Trumbić. Na ovom slajdu vidite granicu prema Londonskom ugovoru. Znate da su Londonski ugovor sile Antante sklopile sa Italijom kako bi ona ušla u rat na strani sile Antante. Njime su dijelovi teritorija bili obećani Italiji. To su dakle bio dio slovenskih zemalja, Istra, sjeverna Dalmacija sa gradovima Zadrom i Šibenikom, gotovo svi otoci, te dijelovi teritorija Albanije. Londonskim ugovorom određeni su i dijelovi teritorija na Jadranu koji trebaju pripasti Crnoj Gori, Srbiji i Hrvatskoj. I o tome govori dio petoga članka. Ovdje je napomena iz tog članka koju pročitajte.
Hrvatski političari su pokušali spriječiti ispunjenje Londonskog ugovora, ali na strani sila Antante nisu pronalazili sugovornike i Londonski ugovor isključuje mogućnost ujedinjenja Hrvata, Srba i Slovenaca u jednu državu. Nekoliko mjeseci prije Londonskog sporazuma u prosincu 1914. godine, srpska vlada je pod utjecajem velikih gubitaka u Cerskoj bici i u Kolubarskoj bici u Nišu sastavila svoju deklaraciju o ratnim ciljevima Srbije i ona se tu izjasnila za oslobođenje i ujedinjenje neslobodne braće Srba, Hrvata i Slovenaca. Trumbić, koji je bio predsjednik Jugoslavenskog odbora, to je protumačio kao pomoć Srbije u nastojanjima Jugoslavenskog odbora da obrani teritoriju od talijanskih pretenzija za istočno-jadranskom obalom i kao pomoć u oslobađanju na načelima samoodređenja i ujedinjenja sa Srbijom, no u jednom pismu Supilu on je primijetio da je ipak izjava srpske vlade preopćenita i da se u stvari ne zna o kojim se zemljama točno radi. Na ovom slajdu vidite kartu koja označava teritorije kojima su sile Antante 1915. godine, 16. kolovoza, obećale kompenzirati teritorije koje će ona izgubiti u Makedoniji za račun Bugarske. Obećano joj je Bosna, Slavonija, Bačka i u Dalmaciji sve od rta Ploče do južno od Cavtata. Pregovorima sa Srbijom Antanta je odluku o Hrvatskoj odgodila do buduće mirovne konferencije, a teritoriji koji nisu bili obećani Srbiji bili su čuvani za eventualne pregovore sa Ugarskom. Ovime su sile Antante prihvatile program teritorijalnog proširenja Srbije, odnosno stvaranja Velike Srbije kao svoj saveznički ratni cilj, ali nisu prihvatile i program jugoslavenskog ujedinjenja i jedino je ruska vlada priznala Srbiji da je jugoslavensko pitanje u biti srpsko pitanje. Supilo je doznao za ove pregovore koje je vodio britanski ministar vanjskih poslova Grey i njemu je bilo jasno da se u stvari radi o podjeli hrvatskih teritorija i o tome on upozorio i Trumbića i Pašića, ali od njih nije dobio odgovore. Na ovom slajdu vidite izjavu Frana Supila, kojom obrazlaže razloge svog istupanja iz Jugoslavenskog odbora. Niz je događaja doveo Supila do toga da napusti Jugoslavenski odbor. Naime, u Jugoslavenskom odboru on je bio zadužen za održavanje kontakata sa predstavnicima savezničkih diplomata, vlada, političara i on je reagirao kod njih na komadanje hrvatskog teritorija, na tajni londonski sporazum, na kompenzacije Srbiji. Tako da je krajem rujna 1915. godine napisao jedan kraći tekst britanskom ministru vanjskih poslova Greju, u kojem je on objasnio važnost stvaranja jedinstvene države Južnih Slavena, no bez srpske hegemonije. On se zalagao za jasan dogovor sa Srbijom o tome kakva treba biti buduća zajednička država i naglašavao je da su Hrvatska i Srbija ravnopravne, a to je objašnjavao time da Hrvatska ima vodeću ulogu među Južnim Slavenima u Austro-Ugarskoj monarhiji, a da Srbija ima vodeću ulogu među Južnim Slavenima izvan monarhije. I Frano Supilo i predstavnici Jugoslavenskog odbora željeli su da ujedinjenje bude ostvareno na načelima ravnopravnosti svih naroda i na federalizmu, a srpska vlada je željela da to ujedinjenje bude ostvareno na monarhističko-centralističkim načelima.
suprilo se u tom pismu britanskom ministru vanjskih poslova zalagao da ukoliko ne bude bilo moguće stvoriti zajedničku državu zbog srpskih pretenzija, da se pristupi stvaranju Hrvatske države kojoj će se moći pridružiti i drugi teritoriji. O tom pismu on nije obavijestio ni Trumbića, ni Jugoslavenski odbor i zbog takvog njegovog postupka, koji nije bio jedini, bilo je još takvih postupaka gdje nije obavijestio članovi Jugoslavenskog odbora o pismima, došlo je do sukoba unutar Jugoslavenskog odbora sa Supilom i Supilo dijelom i zbog toga, a dijelom i zbog toga što nije mogao prijeći preko zahtjeva srpske vlade i podrške koju je ona imala u međunarodnim krugovima, je istupio iz odbora 1916. godine. Dok je politički život u emigraciji Jugoslavenskog odbora bio vrlo aktivan, politički život u monarhiji gotovo je bio potpuno zamro. Hrvatski sabor se sastao u ožujku 1917. godine i uz pomoć većine koju su činili Hrvatsko-srpska koalicija i unionista, on je usvojio adresu novom caru i kralju Karlu IV. Jer je Franjo Josip umro 1916. godine i oni u njoj traže ujedinjenje hrvatskog naroda u okviru monarhije i ugarsko-hrvatske zajednice. Time su oni odmogli djelovanju Jugoslavenskog odbora, oko čijeg se legitimnog predstavljanja južnoslavenskih naroda monarhije već postavljalo pitanje. No, takav stav nije bilo stvarno mišljenje predstavnika Hrvatsko-srpske koalicije. Izlazak Rusije iz rata i ulazak SAD-a u rat pojačao je antiratno raspoloženje, te je Austro-Ugarska monarhija pokušala potpisati separatni mir sa silama Antante. To se nije dogodilo, ali zbog toga je sazvano carevinsko vijeće, koje se za razliku od Hrvatskog sabora nije sastajalo, a nisu se sastajali niti zemaljski sabori Istre i Dalmacije. I kada su u carevinsko vijeće došli predstavnici Istre, Dalmacije i Slovenije, oni su osnovali jugoslavenski klub. Jugoslavenski članovi su bili, ovdje vidite, Anton Korošec, koji je bio iz Slovenije, i Matko Laginja, hrvatski političar iz Istre. Anton Korošec je bio na čelu jugoslavenskog kluba. Oni su donijeli 30. svibnja 1917. godine Sibanjsku deklaraciju i ovdje vidite taj tekst. U Sibanjskoj deklaraciji oni se izjašnjavaju za ostanak južnih Slavena iz austrijskog dijela monarhije u monarhiji, a ta Sibanjska deklaracija, kao niti adresa caru i kralju Karlu IV., jednako tako nisu išle u prilog Jugoslavenskom odboru. Paralelno s događajima u monarhiji teku aktivnosti srpske vlade s ciljem ujedinjenja, potaknute prilikama na bojištu i odnosima među saveznicima. Srpska vlada, koja je pregovarala sa Jugoslavenskim odborom, nikada nije priznavala odbor kao sebi ravnopravno tijelo. Ona je provodila velikosrpsku ideju i imala je svoju viziju ujedinjenja. Ujedinjenjem nikada nije željela dovesti u pitanje srpsku većinu u budućoj zajedničkoj novoj državi. Tako da je srpska vlada taktizirala u opsegu ujedinjenja između minimalnog ujedinjenja, prije svega svih Srba i stvaranja Velike Srbije, i maksimalnog ujedinjenja znači prostora svih južnih Slavena. Zbog toga je između predstavnika Jugoslavenskog odbora i srpske vlade stalno dolazilo do sukoba. Srpska vlada i predsjednik vlade Nikola Pašić bili su sredinom 1917. godine primorani pozvati predstavnike Jugoslavenskog odbora na pregovore na krv. Srpska vlada nije više imala zaštitu Rusije zato što je Rusija nakon februarske revolucije imala svoje probleme i nije mogla Srbima pružiti podršku. U rat su ušle na strani sila Antante Sjedinjene Američke Države, koje nisu bile potpisnice Londonskog sporazuma,
prema kojem je Južni Jadran bio pripao Srbiji i on ih ne obvezuje. Zatim tražila se revizija svih tajnih sporazuma Antante, a Srbija je imala poteškoće na Solunskom frontu. Predstavnici Jugoslavenskog odbora na čelu sa Trumbićem pristali su se sastati na Krfu sa predstavnicima srpske vlade zato što je ovaj puta inicijativa došla sa strane Srbije. Osim toga, njima je odgovarao ulazak SAD-a u rat, ali problem je bio što u zemlji nisu imali jasnu podršku i kod njih je bio stalan pritisak i strah od pretenzije Italije te mogućeg dogovora Srbije i Italije oko podjele hrvatskog teritorija. Trumbić je želio na Krfu raspraviti o pitanjima unutarnjeg uređenja nove države i želio je to jugoslavensko pitanje staviti pred Evropu. U 36 dana bile su održane 24 sjednice i bila je potpisana Krfska deklaracija. Na ovom slajdu vidite neke od članaka Krfske deklaracije, a ono o čemu je moglo postići se dogovor, to je bila suglasnost o nužnosti ujedinjenja jugoslavenskih zemalja u jedinstvenu državu, da će ta država biti stvorena na temelju slobodne volje zainteresiranih, da će to biti nova tvorevina, a ne proširena Srbija, i da će država biti ustavna i parlamentarna monarhija. Konačnu organizaciju države trebala je utvrditi ustavotvorna skupština kvalificiranom većinom. Razmislite, da li je Krfska deklaracija jasno odgovorila na temeljno pitanje? Hoće li ujedinjena država biti unitarističko-centralistički organizirana ili će biti ravnopravna zajednica sa autonomnim položajem sastavnih dijelova? Ponovi tako da odgovoriš na postavljena pitanja. Odgovore napiši punim rečenicama u svoju bilježnicu. Odgovore ćeš prokomentirati na sljedećem satu. Hvala na pažnji i lijep pozdrav!